pokušat ću ove zadnje 21 godinu na neki način sažeti, iako to nije, ako reći, uobičajeno na godišnjim skupštinama, možda treba razgovarati samo zadnje godine dana, ali evo ja ću pokušat malo proći kroz sve ovo, možda da nam to bude evo poticaj za sve ono što je pred nama. Znači, prošlo više od 20 godina od kako je na čelu kluba prošla uprava koja je ostala u manje promjene do današnjeg dana i sigurno je to jedna od posvišćnosti košarkaškog kluba Široki. Dakle, uprava na čelu sa predsjednikom Vojislavom Krutom koji je na tu dužnost izabran. Jednostavno počela je sponzoriranje kluba u svakom pogledu, kluba koji je uspravno izišao iz rata, željno da bude nositelj košarkaškog sporta ne samo u Hercegovini, nego klub koji će nositi atribut Hrvatskog košarkaškog kluba za sve Hrvate u Bosni i Hercegovini pa i šire. Nije bilo lako krenuti jer nije bilo niti infrastrukture. Klub je iznenada ostao bez jedinog trenera, do tada pokojnog profesora Stanka Jelšića, koji je iznenada umro, pa je i stručni rad u klubu trebalo postaviti na drugačije osnove. Sjećam se da smo prvi naš sastanak održali u dvorani gimnazije, to je negdje u Šiši. Krenuli smo nakon toga u natjecanju prve Ligi Herce Bosne u jednoj jakoj konkurenciji, kada smo imali jake suparnike za tadašnje vrijeme u Brojnom Ščitu, Katrinskom i Mostara, Osječki, Tomislavu Livu i Čatnjeni. Utakmice smo igrali u gimnazijskoj dvorani u Rijeku. Nakon toga smo angažirali trenera Mladena Vuškovića iz Splita, koji je u sticajem odgovornosti trener, aktualni trener. Ove sezone, već 1997. godine pokrenuli smo i memorijalni turnir u spomen na Stanka Čanku Jelšića i Vinka i u Sopku. Postavili smo veze s klubom iz Hrvatske, s Splitom i Zvonom Zadrom. U postojećim okolnostima organizirali smo uvjete za rad, a već u sezoni 97-98 Široki je postao prvak Herceg Bosne i kao takav je stvorio nastup u doigravanju za podignika Kupa Bosne i Hercegovine i za državnog prvaka. U Čirpuku smo, nadam se da se mnogi od vas sjećaju toga, organizirali zajedno s Brotnjem završnicu Kupa Bosne i Hercegovine i osvojili prvi kup Bosne i Hercegovine. Samo malo kasnije postali smo i državni prvaci nakon eliminiranja Tuzlanske slobode, Slobode Tite i Sarajevske Bosne. Već 1999. godine Široki je prvi put izišao u jedno međunarodno natjecanje i tada drugi po snazi kup u Europi, tzv. Saporta kup. Morali smo domaće susrete, nadam se da se sjećate, igrati u Čitluku i u Ljubuškom, jer u našem gradu nije bilo odgovarajuće dvorane. Mjesna gradnja je označena prioritetom. Zahvaljujući prije svih našem legendarnom Josipu Kožu i potpori drugih ljudi, ubrzo je krenula gradnja dvorane. Ona je 2000. godine i završena. Naš klub napokon je dobio svoj dom. Sve ostalo je povijest koja se može sažeti u nekoliko točaka. Pod jedan, najuspješniji smo košarkaški klub u samostalnoj Bosni i Hercegovini sa 9 osvojenih naslova prvaka i 9 osvojenih kupova Bosne i Hercegovine. Pod dva, čak 12 sezona igrali smo u regionalnoj ligi, počeoši od njezina osnivanja 2001. godine, pa sve do 2014. godine kada smo natjecanje napustili zbog lošeg plasmana. Za 12 sezona igranja u ligi, naše domaće utakmice u ovoj ligi, bile su mi najposjećenijima u ligi s prosjekom većim od 3000 gledatelja. Na našim utakmicama u ovoj ligi uvijek je vladala prava sportska i prijateljska atmosfera i gostoprimstvo i nije zabilježen niti najmanji izgred. Naš klub je dobitnik trofeja za fair play ABA lige za sezonu 2013-14. A bio je nagrada za napore koje je naš klub uložio da spasi košarkaša Kemofarma iz Vršca koji su na putu prema našem gradu ostali zatrpani u snježnim lavinama kod Jelovnice. Te dana smo ih ugostili u našoj dvorani i hotelu i sportski ispratili tek kad su se stekli uvjeti za njihov povratak kući. Dobili smo mnoge javne zahvale i priznanja od više klubova za gostoprimstvo u našem gradu. A uz ostali ističemo i priznanje od Makabija iz Tel Aviva, svi koji više znamo pošarati kako je Makabija. Imali smo i dobre rezultate
Dvije sezone smo završili na petom mjestu. U sezoni 2011-12 naš klub je dobio epitet da igra najljepšu košarku u ligi. Pored svega toga, afirmirali smo veći broj mladih košarkaša, stasali u našoj košarkaškoj školi, poput evo i ovdje nazočnog Stanka Barača, Darka Malinića, Ivana Ramljaka, Borisa Barača, Josipa Dimovića, Tomaža Bošnjaka i drugih. Zahvaljujući stručnom radu u našem klubu su se afirmirali igrači koji su poneki u drugim klubovima ili koji su na neki način bili otpisani, poput Martina Lanjka, Frane Čolaka, Jasmina Perkovića, Siniše Štendergera, Šime Špradje, Frana Piletića, Željka Šakića i mnogi drugi. Klub smo koji ima najbolju infrastrukturu za normalan rad kluba i njegovu školu košarke i mlađih uzrasta. 8 puta smo igrali u različitim međunarodnim natjecanjima pod okriljem Europske košarkaške federacije FIBE, u kupu Raimonda Saporte, u kupu Radoja Korača, u FIBA Champions kupu, u FIBA Champions ligi, te u Challenge kupu. Dovoljno je samo baciti pogled na sportske rezultate kluba i uvjeriti se da je naš klub s pravom dobio naziv sportskog ponosa Hercegovine. Postao promotor košarkaškog sporta, uputavište mladeži, našega mjesta i postao najveći promotor grada Širokog Brijega, zapadno Hercegovačke županije i postao potvrda upornosti hrvatskog čovjeka u Bosni i Hercegovini i dokaz kako se poštenim radom i pristupom može ostvariti svaki cilj. Sportski dio kluba pratila je uvijek i potpora upravnog odbora kojemu je u 2 četverogodišnja mandata na čelu bio gospodin Berislav Kutle, ovdje nazočan, a od 2004. godine sam, kako to često puta kažem, bio prvi među jednakima. Sve do 2013. godine imali smo, da bih rekao tako, financijsku stabilnost, iako smo uvijek bili klub koji je sa najmanjim proračuna pravio najviše. Naši proračuni u to vrijeme igranja u ABA ligi su se kretali između 1 milijuna i 2 milijuna maraka, a najveći dio novca osiguravan je kroz sponzorske ugovore, kako aktualnih članova uprave, tako i svih ostalih ljudi iz Hercegovine koji su na Širokom Brijegu, koji su prepoznavali šta to mi radimo. U 2013. godine možemo kazati da je klub zapao određene financijske poteškoće. Zadužili smo se tada kreditno za saniranje postojeće dubioze i plaćanje pozivnice za Valivu u iznosu od 150.000 eura, jer smo procijenili da je za budućnost kluba i razvoj igrača bolje igrati jače natjecanje od prvenstva Bosne i Hercegovine. Nažalost, ta sezona nije krenula kako smo očekivali, a ni priliv obećanog novca kroz sezonu nije išao, tako da se više nismo mogli natjecati u Valivu. Krenuli smo se u zadnje 2 sezone domaćim igračkim trenerskom kadru i skromnijem proračunu kako bi podmirili nastala dugovanja. Radili smo tiho, družali se koliko nam je bio pokrivač. Sanirali smo veliku dubiozu. Na račun toga smo i trpili kritike zašto klub više nije u ABA ligi. Ali jedino što nismo spuštali na nižu razinu, bila je škola košarke gdje smo davno shvatili da klub jedino tako može dugoročno opstati. Sad smo u prilici da zaokružimo i taj dio priče i opravljeno rukovodstvo kluba pružimo priliku da u novu sezonu krene financijski gledano sa dobre polazne pozicije, bez starih dugovanja. Možemo to sada već kazati da će klub na početku iduće sezone biti na 0 maraka starih obveza, znači moće krenuti bez tereta ovoga što smo ga mi imali, ja bih rekao tako, sve ove godine. Isto tako bitno je da kazati da je dubioza koja se stvorila godinama je bila jednim dijelom, najvećim dijelom posljedica neispunjenih financijskih obećanja, da tako kažemo, od raznih struktura, tako i politike, tako i nekih sponzora,
I na drugoj strani ta dubioza je nastala bila iz činjenice što smo osvajali puno titula, a nakon svake titule su slijedile isplate premija koje mi unaprijed nismo mogli planirati jer nismo znali kakav će biti ishod te sezone. Ali evo, ponavljam, na kraju svega, ta priča je Bogu hvala iza nas. Dugo je vrijeme, dulje od 20 godina, da klubom upravlja isti tim ljudi. Bilo je teških trenutaka, problema s kojima se valjalo nositi, ali bilo je toliko sretnih trenutaka koje smo priuštili našim sugrađanima, tako da se sve isplatilo raditi i žrtvovati, ulagati toliki novac i vrijeme. Ali košarka je za sve nas bila i ostala ljubav i strast. Treba se samo prisjetiti nekih velikih trenutaka. Na primjer, 2004. godine kada smo ušutkali 9000 navijača Bosne u dvorani u Skenderiji i još par tisuća ispred dvorane i uskratili im privremeno zlato. A tek onda u pola noći na mostu u središtu preko Širokog Brijega čekao nas je cijeli grad. I to se ponavljalo godinama. Nije bilo lako poslije velikih uspjeha zaustaviti pad, jer su i drugi ulagali u svoje pogode, daleko više od nas. Svaki od nas, članova uprave, u pojedinom trenutku htio je i odustati, ali smo uvukli jedan drugo i kazali, zajedno smo došli, zajedno ćemo i otići, ali nećemo ostavljati repove iza sebe. Na kraju, smo se javili kao tako i u zadnjih mjesec dana dosta razgovarali što i tako dalje i dogovorili se da ćemo u narednom periodu biti uz klub samo u nekoj drugoj ulozi. Ako znamo da je među članovima uprave i među sponzorima bilo onih koji su u klub u zadnjih 21 godinu uložili po nekoliko stotina tisuća maraka, nekim od očekih miliona, onda jedino što se danas može reći, hvala svima, takvima nećemo ih imenovati, ali znaju koji su, ali evo neka sve ono što se radi u proteklom periodu bude pozitivno i za sutra da tako se u nekom stilu nastavi, jer klub ovaj jedino tako može biti ostati. Ovaj klub iza sebe ima tradiciju, ima odlične uvjete za rad, ima potencijal u mladim igračima, ima sve preduvjete da se vrati na stare stadione. Kao što rekao, mi ćemo ostati tu kao jedna potpora, ali u novoj ulozi. Ja vjerujem da će doći mladi ljudi s novim idejama i udahnuti novu snagu našem sportskom ponosu Hercegovine. Nova skupština koju smo danas oformili, kao što možete vidjeti, je sastavljena i od bivših košarkaša, i od gospodarstvenika, i od politike, i od zaslužnih članova kluba. Htjeli smo da među ovih 39 ljudi budu svi oni koji imaju na neki način mjesto ovdje i svi oni koji mogu u buduće doprinijeti da klub bude prije svega stabilan, a onda i da se dalje raste i razvija. Zanimljivo je bilo zadnjih dana da smo imali čak i prigovora zašto su neki izostavili, da je bilo poziva da li mogu sudjelovati u bilo kom dijelu kluba. Nažalost, statut je bio takav da tu mogu samo 39 ljudi. Svim onima koji nisu ovdje, ima još onih kojima je bilo možda to mjesto, ja sam ovom putem se pričao, ali nije bila namjera nikoga isključiti. Jednostavno, evo, bili smo limitirani tim brojem, ali evo, nadam se da ćemo u narednom periodu stvoriti prostor da svi oni koji žele mogu pomoći klubu da budu skupa s tim klubom. Na kraju ovog izlaganja, ja se želim još jednom iskreno zahvaliti djelatnicima, najprije djelatnicima kluba koji su evo sve ovo vrijeme bili u klubu, koji su znali nekad i po par mjeseci raditi bez plaće, koji su zadnje dvije godine kad je, ajmo reći, bila nekakva mala letargija, nosili i klubu, tu prije svega mislim na Igora Ivanu. Znači iskreno hvala za sve vaš sad važno prinos koji ste dali sve ove godine. Isto tako iskreno hvala svim sadašnjim i bivšim igračima, trenerima prve momčadi, trenerima u omladinskom pogonu. Iskreno hvala svim našim poslovnim partnerima, dobavljačima koji su
bili dobavljači kluba koji su isto tako u vremenu nelikvidnosti nas znali sačekati i imali razumijevanje za nas. Na poseban način hvala medijima, evo s kojima sam ja sve ovo vrijeme jako dobro surađivao, medijima koji su stvarno uvijek iskreno i dobronamjerno pratili sve ono što je se dešavalo u klubu, a nekad čak kad smo ih uslužili bili kritiku, oni su nas poštedili, da pokažem pravo iskreno hvala i medijima. Iskreno hvala isto tako svim političkim strukturama koje su bile uz klub sve ovo vrijeme. Na poseban način hvala našem gradonačelniku Miri Kraljeviću koji je uvijek bio korak ispred ostalih, ja bih rekao tako, političkih struktura i koji je imao najviše razumijevanje za naš klub i koji je uvijek, čini mi se, dao svoj maksimum, što se ne može reći da županijski nivo vlasti, što se ne može reći da federalni ili ajmo reći bosanskom ili sam državni nivo vlasti, jer tu definitivno nismo imali jako malo ili skoro nikakve podrške za različno nekih klubova s kojima smo njih se natjecali gdje su oni iz tog izvora znali i dobijali puno više od nas. Hvala svim našim navijačima, škriparima, svim onim navijačima koji su bili na svim našim utakmicama, svih onih koji nas danas zaustavljaju i pitaju kad će opet ta Valida, jer subotom nemamo što pametnije ponudati na večer. Hvala jednom starijem gospodinu Ivi Galiću koji je na svakoj našoj utakmici bio i prije i danas, kad je dvorani znalo biti i 200 ljudi. Hvala na kraju svakom sponzoru kluba od prvog dana do danas i onima koji su bili sponzori 1000 maraka i onima koji su bili sponzori 100.000 maraka. I evo na kraju hvala svim mojim kolegama iz upravnog odbora kluba koji, evo, gdje smo skupa bili 21 godinu. Mi samo znamo što smo prošli, mi smo uživali i imali. Često puta smo znali kazati da košta nas ovo jako puno, međutim ovo zadovoljstvo koje donese osvajanje titula u Sarajevu i Banja Luci, pobjeda nad Zvijezdom, Partizanom, Olimpijom, Zvonom, se ne može planati. Evo, dragi kolege, neću vas posebno isticati, svi vi znate koji ste, iskreno hvala i hvala što ste nekad i mene znali istrpiti, ja rekao tako kad sam vam odlučao živce, kad sam vas skupljao, probao da idemo korak naprijed. Evo, toliko je bilo od mene, malo mi emocije tresu, da tako kažem, ipak je 21 godina je iza nas, teško je to sažeti u ovih par rečenica. Iskreno hvala svima i evo, ispričavam se, ako sam bilo što u ovo vrijeme, kad bilo kome napravio, kako to nije bilo trebalo, kako to nije trebalo, to sigurno nije bilo zle namjere, bilo je samo što mi je široki bio u prvom mjestu. Hvala li.